možemo biti na javnim nastupima, pivat, apelirat, probuditi svijest kod ljudi. U stvari trebalo bi pitati ljude u Hrvatskoj, sve Hrvate i Hrvatice i ljude koji žive u Hrvatskoj, da samo reknu da ili ne. Zahvaljujem našim dragim gostima, akademicima, profesorima, znanstvenicima i svima koji su stali uz nas i da započnemo taj dijalog unutar akademske zajednice o ovom toliko važnom pitanju za našu budućnost. I ne samo našu, nego za budućnost naše djece i budućnost Evrope. Svi volontiramo ne bi li spasili Jadran. Želim zahvaliti dragim gostima, vrhunskim ljudima koji su sa svojim znanjem, sposobnošću, svojim djelovanjem već toliko dali za Hrvatsku i za ono što čine. Pa od srca želim da imamo jedan veliki pljesak za to što su ipak pokazali da se njihova riječ mora čuti. Prema najavama ministarstva gospodarstva planirano je potpisivanje ugovora sa stranim naftnim kompanijama, a čiji sadržaj se izbjegava pokazati javnosti. Zato smo ovdje jer smatramo da nam je dužnost brinuti se o nacionalnim interesima na transparentan način kako je priliči jednoj demokratskoj europskoj zemlji. Odmah krećemo ovako u krug, akademik Tonko Marojević, gospodin dr. Marin Sopta, gospodin Davor Štern, dr. znanosti Saša Kodanic-Borić, dr. znanosti Marina Vahar, profesora dr. znanosti Marina Manin i gospodin Borsin Komišetić. I dr. znanosti Tonši Tadić. Zdravi bili, evo. Čini se kao da smo u katakombama, kao da se moramo okupljati potajno i doista ta nepozivnost je samo po sebi indikativna. Ja sam ovdje naravno sa opravdanim rizikom da budem proglašen nostalgičarem, reakcionarom, pasofistom, doista ime pripadam tehničkoj inteligenciji i čini se naravno da od tehničke inteligencije s pravom zahtijevam da nas informiraju i da nam dadu elemente. Puno puta sam držao predavanje o kulturnom identitetu Hrvatske, koji naravno nije samo nacionalni. Upravo mediteranska komponenta je jedan put našeg univerzalizma, kozmopolitizma i naravno obrane vlastite specifičnosti. Ne treba govoriti previše o takozvanoj ljepoti i o turističkoj privlačnosti. To je samo po sebi razumljivo, međutim mi koji smo naslijedili, reklo bi se, naslijedili smo naravno tradicije svojih predaka, ali naslijedili smo i grčko-rimsku kulturu, pa čak i onu stariju ilirsku, a meni najdraža, reklo bi se, formulacija o Hrvatskoj je da je o Dalmaciji, o Mediteranu našem, da smo ultima pars Grecije, da smo zajedni dio Grčke. Eto ta, možda istorična evropska kultura bez koje ne možemo uopće zamisliti razgovor o kulturi i civilizaciji, čini se da smo mi njezini također bitan dio, a relativno zaštićenošću, onoj maloj izolaciji, onoj činjenici da je Jadran nekad ispao iz velikih povijesnih trka, čini se da se to pokazuje s vremenom na duge pruge, stanovitom prednošću i ono što je sačuvano u našem prostoru, ono što je vidljivo i ono što je nevidljivo, ono što izlazi na površinu iskapanjima s jedne strane ili uranjanjima s druge, nije pitanje samo na kako arheologiji, nego doista o svim vrijednostnim sustavima. Imamo i snimku Meritus Miroslav Bertoša. Htio biti upisan u ovaj današnji dan kao netko ko se bori za hrvatski Jadran. Ja krećem, dakle, sa svojim telom. Moje tijelo prvi puta je dramatično doživjelo i dotaklo more 1947. godine. I već 7 desetljeća sam u kontaktu sa morem. Hrvatska i more. To su dva identiteta, to je nešto nerazdvojivo. Nema Hrvatske bez mora, nema hrvatskoga identiteta bez spoznaje da taj identitet vezan sa morem. Ja naravno nisam stručan za ugljikovodike, ja ne znam stručan za naftu, ne znam što sam rekao gledam kako stručno stavište to gledati. Ali za mene je cijela ta stvar koja se sada događa bitna
u jednoj emocionalnoj dimenziji koja se uklapa u hrvatski identitet. Doživljavam Jadran kao jednu važnu ciglu, jedan važan kamen temeljac hrvatske opstojnosti. I bojim se ako neko dirne u Jadran, da će na neki način izmaknuti tu ciglu, da će na neki način ugroziti cijelu hrvatsku opstojnost koja je vezana za Jadran, jer u krajnjoj liniji što imamo osim Jadrana. Svakako smatram i što me užasno šokira ravnodušnost građana Republike Hrvatske, uključujući moje prijatelje i poznanike koji kaže pa šta se nas to tiče, vlada će svakako to sprovesti u djelo. Apsolutno smatram da svaki pojedinac, svaki građan Republike Hrvatske mora imati u sebi onu društvenu odgovornost što se tiče ove teme koja je od važnosti za budućnost ne samo Jadrana, nego budućnost Hrvatske i puno dalje. Današnji susret, ja smatram da je to prvi korak uspješne borbe da spriječimo gušenje Jadrana. Ne možemo zamisliti Hrvatsku kao Abu Dhabi. Abu Dhabi Hrvatska nikad neće biti na svu sreću. I ja bi možda ovaj prvi dio zaključio, gdje smo pokušao sam se držati teme. U razgovoru s jednim ambasadorom jedne mediteranske zemlje, velike mediteranske zemlje, prije nekoliko dana, za vrijeme večeri smo razgovarali o tome, onda on me napitao zašto vi to radite, ja sam rekao ću na vladu koja misli da je to izlaz iz problema, onda mi je tada rekao jednu rečenicu koju bi, ja sam i zapamtio i pamtit ću cijeli život, a mislim da ona na hrvatskom još bolje zvuči nego na engleskom, jer ja bi je tako parafrazirao malo, nafte u svijetu ima more. A more Jadransko je jedno jedinstvo. Hvala vam. I to je rekao strani ambasador nama za povuku. Hvala vam lijepa. Činjenica koja je s aspekta demokracije i vladavine prava ove države je jako bitna je da je Hrvatska predmjerujući ulazak u EU u 2004. kada je otvorila proces pristupanja, ratificirala tu direktivu EU 2003. godine kojom se Hrvatska obvezuje voditi prekogranične konzultacije o svim pitanjima koje se tiču okoliša i o slobodnom pristupu javnosti. Akademik Marović je dobro komentirao ovaj zatvoreni karakter naše rasprave, dakle ta direktiva nije poštovana u sad, jesmo se mi ovdje našli komentom prvom kršćanskom skloništu da debatiramo jednu temu. Dakle, organizacijska kultura UNESCO, koji već štiti 5 lokacija na istočnoj obali Jadrana, od 2000. godine prekoračila razvojni scenarij u kojem operira ova vlada, jer ovakav razvojni scenarij ne samo da nije u organizacijskoj kulturi UNESCO više, nego nije ni u organizacijskoj kulturi UNDP-a, to je United Nations Development Program, i UNEP-a, United Nations Environmental Program. Mi raspravljamo jednom projektu razvoja unazad, koje je, recimo, nešto što bi trebalo je voditi ne samo opozicija u ovoj vladi, nego i opozicija, ali nešto strateško što bi nadležni formi tih naših predstavnika u Saboru svakako trebalo prije nego što uopće izlazi u javnost voditi računa. Dakle, nadam se da je ovaj diskurs koji sam sada ovdje izložila dovoljno uvjerljiv da vam pokažem da se mi nalazimo u jednom nizu prijestupa i završit ću svoje izlaganje sljedećom konstatacijom. Dakle, vlada Republike Hrvatske je 18. rujna 2004. donijela uredbu o provedbi dokumenta strategije upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem, koja je donešena zato što je vlada Republike Hrvatske ratificirala direktivu iz 2008. broj 56. Europskog parlamenta i Vijeća Europe, kojom se uspostavlja okvir za djelovanje zajednice u području politike morskog okoliša. Dakle, mi imamo uredbu, nakon ratifikacije mi imamo uredbu, po kojem smo mi svi, ova epistemološka zajednica koja se danas tu okupila, ali i sve institucije hrvatskog sustava, dužne voditi računa o stanju okoliša u Jadranu i dužne sudjelovati u javnim raspravama i preuzimati odgovornost u svojoj domeni odgovornosti za djelovanje u Jadranu i koje su suprotne ovom razvojnom planu. Hvala vam, doktorice, od srca za ovaj prvi dio. Ovaj naftni biznis, da tako kažem,
nije uopće zapravo organiziran kako bi mi imali nekakvu korist, nego najveću korist bi imale zapravo strani investitori. Šta bi rekao pokojni predsjednik Tuđman sve ovo? Pozdrav svima, a ja ću vrlo kratko u, rekao bi, jednom juridičko-političkom aspektu, odnosno motrištu u odnosu na ovaj problem. Sjetio sam se kad sam bio u drugom zavičaju Marina Sopte u Vancouveru, da gledam Pacifik koji plaši, straši. I onda se sjetim vremena kad bi negdje u Podbiokovlju, u Istri, bilo gdje na hrvatskom Jadranu, na hrvatskoj obali, sjeo uz more koje Draška, mami, miluje, zove. Onda nije čudo što je toliko pjesama, toliko ljepote u glazbi, u slikarstvu, u književnosti, u poeziji, po tom moru, o toj ljepoti koja je rijetkost u svijetu. Dakle, ne ono patetično, dar Božji. I kažete što bi rekao predsjednik Tuđman. Predsjednik Tuđman je, za razliku od kasnijih političkih elita, znao ono što političar treba imati veliko uho, znati osluhnuti i odazvati se na vox populi ili glas naroda. Nažalost, danas naša nesreća počinje kad se odričemo 25.000 četvornih kilometara hrvatskog mora koje je učinio Ivo Sanader. Naša nesreća počinje onda kad političke elite u tim kolektivitetima u kojima vrijedi pravilo kod moćnih da je moćnima najviše interes, kriterij savjesti, a savjest hendikep ili siromaštvo moćnih, da prema moćnima se ponašaju mizerno, snishodljivo, podanički, a prema vlastnim podanicima bahato, drsko, kako to čini ova vlast. Međutim, ono na što mi trebamo dati odgovor je što činiti, neosporno zaštititi tu rijetkost, tu ljepotu, što učiniti da nam između bola i jel se ne bude naftna platforma, što učiniti da zaštitimo ne nešto što je hrvatsko, što je univerzalno, što je evropsko, što je svjetsko. Izvrsno. Riječ dajem profesoru dr. Znanosti Marinu. Poštovane dame i gospodo, na temelju rečenog mogu zaključiti da ne znam je li u našem javnom diskursu prevladava kamitel europska paradigma ili ne daj Bože zapadno-balkanska, ali sigurno ne prevladava naša jadranska paradigma, naša mediteranska orijentacija. Mi kojima je jadranski pojas na srcu i koji se time bavimo, ja kao povjesničar mogu reći da u novijoj povijesti veliki infrastrukturni projekt koji je još uvijek utopija je Jadransko-Jonska inicijativa i Jadransko-Jonska autocesta koja je do danas u pola svoje trase realizirana. Što se tiče komunikacija i autocesta, mi smo imali od prapovijesti na ovom prostoru o kojemu je riječ, jednu plavu autocestu, da tako kažem, odnosno komunikacija koja se odvijala po našem prostoru. U vrijeme antike se pojačala i onda od srednjeg vijeka do uvođenja linijskog brodarstva u 19. stoljeću se odvijala po ovom našem hrvatskom prostoru. Dakako, vrhunac kulturnog razvoja dosegnut je u vrijeme renesanse. Pogledajte koliko imamo spomenika zaštićenih na listi UNESCO-a. Od 7 lokaliteta, 6 je upravo na ovome području, 5 na morskoj obali i 1 na Hvaru. Dakle, tolika je važnost i vrijednost za svjetsku baštinu. Usput budi rečeno da je tu koljevka hrvatske državnosti, da je tu koljevka hrvatskog jezika, hrvatske kulture, hrvatske književnosti. O tome akademik Marojević vam može satima pričati. Ja bih htio ovdje ukazati na jednu duboku apsurdnost cijele ove priče. Dakle, želim ukazati na apsurdnost insistiranja na bušenju pod svaku cijenu kao na najkraćem ili jedinom putu za izlazak iz krize. Dakle, nakon 4 godine slobodnog pada hrvatskog gospodarstva, jedino što nam može ponuditi ovaj nesposobni ministar gospodarstva je bušenje nafte radi traženja nafte i plina. Doslovno rečeno, izlazak iz krize hrvatska vlada temelji na traženju zakopanog blaga. Problem, dakle, nije samo u tome ima li nafte i plina u Jadranu ili ne.
To se prilici ima. Niti je problem samo u tome hoće li neka od Vrdoljaku dragih stranih kompanija nepovratno unerediti Jadran. Problem je u tome što ministar i vlada, koji ostalo nemaju blage veze kako tehnološki unaprijediti zemlju i pokrenuti gospodarstvo, jednostavno ne mogu znati kako eventualno dobit od nafte i plina okrenuti u dugoročnu korist za ovu naciju. Kao što bi to recimo napravila Norveška, ili kao što taj čas radi Alžir, ili Saudijska Arabija, ili Iran, ili bilo koja druga zemlja koja su u toga došli. To je suština priče, to sam rekao najprije zato što se u ovoj zemlji tradicionalno ekološke vrijednosti, baština, kulturna, povijesna, prirodna stavljaju uvijek u drugi plan radi takozvanih velikih ekonomskih koristi koje nas čekaju samo tu iza ugla ako zanemarimo na te ekološke vrijednosti i na baštinu koju imamo. Dakle, naravno, Jadran treba zaštititi, naravno, za Jadran postoje dva jasna mehanizma, jedan je gospodarski pojas, kao što znate, ja sam 12 godina uvjeravan da tražim potpune budalaštine, nešto što je protiv Europskoj uniji, da bi 2013. Europska komisija pozvala hrvatsku vladu da aktivira u cijelosti ZERP koji je proglašen. Ja ne znam što reći nakon toga, ali naravno to, znate sami, ni do dan danas nije učinjen na članici Europske unije. Druga stvar, neki dijelovi Jadrana su doista od posebne važnosti kod ekosustavi, a to je Jabučka kotlina. Dakle, Jabučka kotlina se može razviti dodatno, pa čak i veći dijelovi, ne pošto je samo Jabučka kotlina, pa je to što u okviru Barcelonske konvencije postoji mehanizam, postoji posebni protokol, za tzv. Spalni područja, special protected area of Mediterranean interest, dakle posebno zaštićena područja od mediteranskog interesa. I veći dio Jadrana, posebno otočje, posebno Jabučka kotlina, radi razvedenosti dna, trebaju biti posebno zaštićeni kroz taj mehanizam. Nitko nije do sada od svih vlada koje su bile učinio apsolutno ništa. Evo, hvala vam. Baština čovječanstva je zapravo ono što mi nazivamo dobrom u općoj upotrebi, temeljem članka 52. Opće dobro ili dobro u općoj upotrebi je dobro nad kojim se ne mogu stjecati prava vlasništva niti bilo koja druga stvarna prava po bilo kojoj osnovi, a sa njim upravlja država i po članku 52 moramo od Ustava Republike Hrvatske moramo osigurati osobitu zaštitu. To u ovom slučaju nije napravljeno. Temeljem toga se ZERP-a ne može pokrenuti ovaj koncesijski proces, što je bilo razlogom da sam ja osobno pripremio jednu podnesak, tužbu sudu za pravo mora koju ćemo aktivirati kada i ako naša vlada zaključi koncesijski ugovor temeljem pravno neutemeljenog čina eksploatacije i istraživanja mora. Ja se isto pridružujem ove kaznene prijave, sad pretpostavljam da je svi mi ovdje sa stolom prisutni u publici. Uključila bi vas u diskusiju, možete iz publike iznijeti neka svoja mišljenja. Evo, hvala vam na hvale vrijedne znači analize. Pošto se bavim isključivo s geopolitikom, želim nešto reći u tom smislu da ovaj projekt krajnje mi se čini geopolitički neisplatan. Nisam pobornik izolacije Hrvatske, pa niti hrvatskog Jadrana u ime netaknute rajske ekologije. Mislim da ekološki, zelenaški, recimo, diskurs ima neke tendencije manipulativne, a u ovom slučaju, evo, moram reći da se solidarizira i sa ekologijom. Mislim da Hrvatska u ovom trenu sa ovakvim projektom bi trebala razmisliti na tragu drugih svojih državnih susjeda, državne članice Europske unije koje se pretežito orijentiraju prema ono što je Europska komisija izglasala 2007. a to je zelena knjiga i projekt znači zajedničke europske politike koji se temelji na konkurentnosti, sigurnosti i održivoj ekologiji, znači u ovom kontekstu. Predviđanja su da sa takvom koncepcijom bi možda dobili u cost benefit 5,5 milijarde za 5 godina bi nam se vratilo, a predviđa se za jednu godinu turističkih prihoda da imamo 15 puta više. Prema tome, u ovom smislu, geoekonomskom smislu, neisplativo.
Hvala. Dr. Šimac, bi nam nešto radi htio reći? Nisam mislio da ću imati sreću doći vam i zahvaliti vam za ono što činite i što jeste. Ali kad sam jutro vidio da sam ipak stigao u Zagreb, onda sam stavio na brzinu na fatne par riječi da bude drugo. Prvo pitanje, postoji li rizik od eksploatacije mogućeg ograničenog izvora, mislim tu prvenstveno na naftu? Odgovor je da. I to ne samo kod bušenja, ne samo zbog erupcija, mogućih eksplozija i izlijevanja, nego i kod eksploatacije. To se danas zna koliko platforme u svijetu zagađuju. Tu jedno podpitanje, postoji li jedan specifični rizik za hrvatski dio Jadra, za Mare Nostrum Croatia? Da. Plitko, zatvoreno more, stjenovita obala, slabe struje, spora izmjena, masa moćnih glasa. Ali još više postoji opasnost zbog tradicije, nemara, nebrige, nenadzora, dodamo to još i korupciju. Pogledajmo samo kako se štite bogate zemlje. Jedna od najbogatijih u svijetu, jedna od najperformantnijih novih tvrtki na tom području, British Petroleum, i dogodila se katastrofa u Meksičkom zaljevu. A znamo li, pratimo li što se događa ispred Angolske obale, ispred Nigerijske obale, kako izgleda ušće Nigera, pa to su strahote, nismo li bliži mi tom modelu. Drugo je pitanje, koja trajna dobra ugrožava ovo moguće bušenje? Ne samo turizam, i odmah svi mislimo na turizam. Ugrožava, mislim, sam prirodni, ljudski i morski okoliš. I još nešto mnogo važnije. Sav način življenja i bivanja na otocima i na Hrvatskoj obali. Treće pitanje, treba li proglasiti moratorij nad i kao zabranu istraživanja ove vrste? Tu mislim prvenstveno na naftu. Ne, jer to nije dovoljno. Trebalo bi to proglasiti zakon. Trebalo bi nastaviti s onim što je činio Vrčela i Vida, zato je zatražiti da Jadran postane u cjelini posebno osjetljivo morsko područje, ali ne samo za promet, nego isto tako za ovu vrstu istraživanja. I bilo bi dobro kad bi se Hrvatska stavila u klapu, ako tako mogu reći, državama koje još nisu sve rasprodale jadranskim priobalnim državama. Ono što Europska unija nastoji ovog časa regulirati je vrlo ograničeno i treba znati da snažni lobiji idu na minimum zaštite. I da bi trebalo da i mi se sjetimo da između lobiranja i korupcije je granica vrlo tanka. I sad bih htio zaključiti jednim pitanjem. Nije li došlo vrijeme da se okrenemo obnovljivim i čistim izvorima energije? Jer već smo na rubu pomora, jer klimatske promjene su već u našem dvorištu. Ako to ne učini ovaj naraštaj, naš naraštaj bit će za cijelo prekasno. Puno hvala. Evo, dajem riječ i gospodinu akademiku Zeliću. Skriveni akademici u publici. Više sam došao da pozdrav, da čuje šta razni misli, jer teško je slušati jednu i drugu stranu, jer mi koji smo proveli preko 40 godina u firmi i bili smo sudionici i sukreatori svih izbivanja, naprosto postavlja se pitanje, ko se najviše boji? Najviše se boje oni koji dobro razumiju sve i oni koji ništa ne razumiju. E sada ja susrećem oni koji se ništa ne razumiju, ali priča sam još bolje nego nogomet. I svi se boje. Još nijednog stručnjaka nisam sreo koji je prošao sve te faze da se boji. Boji se moj student Štern, ali premalo je bio u naftopinu, po moja nezamjena. E sad vratimo se što se tiče Jadrana. Ja ako malo slušam i sad se mislim, Bože, da ovaj Roko prv se probudi, pa rekao bi, pa vi ste bili kad je grmilo. 40 godina se Jadran istražuje. Jedini otpor koji je bio za istraživanje Jadrana bila je protiv Jugoslavenska narodna armija. I to je rješavano dugo i na koncu su oni pustili i počelo istraživanje Jadrana tamo negdje recimo 68. Preko 140 bušotina izbušeno. Nikad niko nije postavio pitanje zašto se to radi, je li to ugroza i tako dalje. I sad dobro. Razna pitanja postoje. Ja ne zamjeram, demokracija je, svako može misliti, pa i onaj ko se ne razumije ima naravno pravo po narodnoj, ne mogu snijeti jaja, ali znam što je mučak. Tako da recimo ja ne zamjeram, ljudi se boje. Puno hvala.
Hrvatska javnost je malo i skoro nikako upoznata s uvjetima i mogućim posljedicama tih pregovora sa strane naftnim kompanijama, a koji su vođeni bez prijašnje suglasnosti i ovakvih javnih rasprava sa stručnjacima, akademskom zajednicom i znanstvenicima svih relevantnih područja. Sve te odluke donešene su na zatvorenim sjednicama vlade, strateška studija utjecaja na okoliš kao i ostala dokumentacija naknadno je objavljena i izmijenjena čak nekoliko puta zbog prigovora stručnjaka. Profesorica Dabić ima kratku izjavu pa ćemo je poslušati. Ja sam pogledala elemente koji su u pregovorima i tu sam, moram priznati, bila zaista zgrožena. Ne mogu vjerovati da bi netko dozvolio bušenje 2 km od Kornata na 90 i više površine Jadrana, 6 km od obale koja je tako razvedena. Talijani buše 20 km od obale i ako već je tako, onda smo trebali zajedničkim snagama provesti jednu studiju između civilnog društva, biologa, oceanografa, jer specifičnosti koje su u malom zatvorenom moru kao što je Jadransko more, sa izraženim tendencijom življenja od turizma i onome što se odnosi na ocean i velika, duboka, otvorena mora nisu iste. Ja se može spasiti na vlastita pamet i vlastiti to je jedino što nas može spasiti. Sve ostalo je opstavljeno. Da počnemo od kraja opstavljena, ta jedna logika, da ukoliko se u Hrvatskoj nađe nafte i plina, da ćemo mi biti bogati zemlje, da će stanovnici Hrvatske uživati benefite kroz jeftiniju cijenu derivata i plina i opcije. Danas može ta cijena biti jeftinija ukoliko bi se država odrekla onog dijela poreza koji uzima na tim proizvodima, derivatima i plinu koji troši građanstvo, industriju i sve koje Hrvatske. Prema tome, bilo ko ko dođe da pušiti na Jadran i ako nešto nađe, ta cijena te robe će biti cijena, svjetska cijena te robe. Neće Hrvatska moći utjecati na to da ta roba bude jeftinija. Jedino kroz subvencije od vlade, a to možda danas napravi, ta roba može biti jeftinija, prema tome s tim argumentom se više ne smije vratiti, jer ovaj trpi nikakvu najosnovniju ekonomsku krizu. Da li ima u Jadranu mikrovodika? Dokazano je da ima. Sjeverni Jadran je izbušen, imamo plinske platforme koje proizvode plin, hvala Bogu nije bilo nikakvih ekscesa u tome, to je rađeno negdje 95. ili 96. Mi smo minili 95. otvorili ta sjeverna polja. U prvoj vremeni nisu bili povezani sa Puglom, nego išlo od Kazal Borseti u Italiju, na Čišćenu, da se vraćalo. Italijani su nam vraćali taj plin prema Sloveniji, u međuvremenu se napravio plinovod sa tih platformi prema Hrvatskoj. Ali moramo shvatiti jednu stvar. Plin i nafta su različiti mediji. Ja sam veliki pristanica istraživanja i proizvodnje plina u Jadranu, možda se nekako samo neće složiti. A nadam se da će kroz diskusiju doći do toga da ćemo vidjeti da li se može pušiti na plin, a time ne ugroziti eventualno naftnim pronalaskom podmorje. To je pitanje za struku u kojoj ja nisam tako dugo involviran. I zato mi je drago da se tu skupilo i moralni pa ljudi koji o tome mogu kvalificirani o mene govoriti. Ali čini se da smo bušili i proizvodnju plina u sjevernom Jadranu usvojili. Platforme su rađene, sofisticiraniji dio je rađen u Italiji, onaj osnovni dio je rađen u Viktoru Lencu i to je bilo dobro. Bilo je posla za naše brodogradilište, u slučaju istraživanja bilo bi posla u skladištima, u servisima, u određenim ovim servisnim aktivnostima koje bi se mogli raditi za naše naftaše i INA bi mogla koristiti svoje firme Krosko i SPSI kao nekakvu pomoć ovim stranim naftašima ovog nisu u mišnosti prodaje tih usluga. Hvala vam lijepo. Evo ja bih se možda vratila na vaše pitanje s kojim ste otvorili raspravu, pa ću si dozvoliti da ovoj cijeljenoj publici koju pozdravljam jer je zainteresirana za ovu važnu temu, pokazati temeljem koje papira, ovo su tri stranice papira, mogu vam zvati, evo meni će mi pomoć, kolegica iz Dužava Boškovića, krenula u proceduru razdiobe Jadrana u 29 istražnih polja. Evo, to su ta tri papira. Počela bi možda od jednog sistematskog podatka. Veličina ovog dijela Hrvatskog Jadrana je 40.000 kvadratnih kilometara. To je objavljeno i dokazano u članku, ovom članku koji je objavljen u Hrvatskom geografskom vlasniku
vlasti koji 1993. godine. Dakle, mi znamo kolika je veličina naših građana, evo kako to piše u ovom, kako je to opisano u ovom planu s kojim je naša vlada krenula u ovaj veliki poslovni proces. Kaže naša vlada, u usporedbi s Italijom Republika Hrvatska ima na raspolaganju površinu Jadrana ne manju od područja koje raspolaže Italijanska Republika. Ne manju. Hrvatska ima, to je službeni dokument naše vlade. Dakle, oni nisu pročitali jedan znanstveni rad koji je napisan u tom temu, a ja ću samo obavijestiti da mi nemamo ne manju, nego mi imamo veću. Mi imamo bitno veću. Dakle, mi smo lideri po posjedu Jadranske obale, mi posjedujemo 48% Jadranske obale. Uopće nema dvojbe, naša vlada ima smisla, jer ga je dobila na demokratski ulicu. Ali ovaj mali broj ima kvalitetnije ljude nego hrvatski ministri. Ja bih posebno naglasio da podržavam diskusiju akademika Zelića, ali podržavam samo s tog naslova, ja se ne slažem s njima, ali podržavam. Smatram da ovakvi okrugli stolovi moraju biti otvoreni i za one koji su za i na one koji su protiv. Zamislimo dakle obitelj koja je u krizi i koju muči besparica. Dotična obitelj se može pokušati potražiti dodatni posao za svoje odrasle članove, može se baviti nekim inovativnim poduzetništvom, može razmisliti na koji način iskoristiti imovinu koju ima, iznajmljivanjem kuće, obrađivanjem polja, može potaknuti svoje članove na prekvalifikaciju ili usavršavanje radi bolje zarade ili unosnijeg posla. No, zamislimo kako bismo ocijenili obitelj koja bi, unatoč svim tim mogućnostima, sve svoje snage bacila isključivo na prekapanje svojeg imanja, zato jer je načula da je prije 100 godina netko tamo zakopao kovčeg sa blagom. I da što više da ta prekapanja angažira susjede, rodbinu ili potpune strance za postotak od vrijednosti tog blaga. Naravno, prvo što bismo pomislili je da im nisu sve daske u glavi na broju. A drugo što bi nam palo na pamet je logično pitanje, ako su sve karte stavili isključivo na traženje zakopanog blaga, kakav li tek sumanuti plan imaju sa tim blagom ako ga nađu? Dakle, to pitanje me proganja dok slušam aktualnog ministra gospodarstva dok govori o traženju nafte i plina u Jadranu. Problem dakle nije samo u tome ima li nafte i plina u Jadranu ili ne. U suprotnici ima. Niti je problem samo u tome hoće li neka od Vrdoljaku dragih stranih kompanija nepovratno unerediti Jadran. Problem je u tome što ministar i vlada, koji ostalo nemaju blage veze kako tehnološki unaprijediti zemlju i pokrenuti gospodarstvo, jednostavno ne mogu znati kako eventualno dobit od nafte i plina okrenuti u dugoročnu korist za ovu naciju. Kao što bi to recimo napravila Norveška, ili kao što taj čas radi Alžir, ili Saudijska Arabija, ili Iran, ili bilo koja druga zemlja koja su do toga došla. To je suština priče. Političke elite su se ne samo otuđile od naroda, već su, nažalost, državu pretvorili u servis za ubiranje prihoda i na lokalnoj i na državnoj razini. I to je smisao političke vladavine. Mi bi zato trebali ovdje inicirati da od svih parlamentarnih političkih stranaka tražimo da se u svojim programima prije izbora odrede spram ove vrijednosti. Onda bi morali intervenirati u kaznenom zakonodavstvu, gdje postoji grupa kaznenih djela, nema kazneno pravo i sude, sustav zakonskih pravnih procesa koji se zbog zaštite određenih dobara određuju biti za primjenu kaznenih sankcija. Ali ako ova vrijednost, ovo hrvatsko more, nije dobro koje je zaslužilo da ima zaštitu kao što ga imaju neponovljive vrijednosti, ljudski život i sloboda, onda doista nismo zaslužili da imamo tu ljepotu i nismo zaslužili da imamo ovu državu. Sinje more svijetu, reci da svoj narod Hrvat ljubi. Ja želim samo izvijestiti auditorij da je veličina obalnog mora, to sam već spomenula, 40.000 kvadratnih kilometara, a u ovom poslovnom modelu hrvatska vlada daje u koncesiju 36.822 kvadratna kilometra, dakle cijelo more. Katastrofa. To je podatak koji nije poznat hrvatskoj javnosti. Evo. Sam ja vam prije rekao o juridičkom. Trebalo bi od stranaka tražiti žele li oni u izmijenjenom kaznenom zakonodavstvu unijesti krimen zaključivanja ovako štetnih ugovora. Najveću korist bi imale strani investitori, jer mi njima plaćujemo nekakvih 10%
za razliku od Norveške koja je na plaći 80%. Ono što je vrlo važno, a o tome je pisao profesor Davor Vitas, koji je sada momentalno u Norveškoj, on je napisao jedan vrlo dobar članak koji zapravo apelira da se Jadransko more proglasi kao posebno osjetljivo morsko područje pod otkriljem te međunarodne pomorske organizacije. On je tu više stavio težište na izlijevanje nafte iz tankera koji prolaze Jadranom i ostavio godišnje mrlje veličine 3 otoka stresa. A isto tako, veliki problem koji mi imamo, to su balastne vode koje se unose u Jadranu. Dakle, jedna od temeljnih priča je da s talijanske strane postoje bušotine. Da, postoji ih jako puno, ali trebate znati kako teku struje u Jadranu. Struja u Jadranu teče tako da ulazi kod Otranda, dakle kod albanske obale, kod Drača, ide uz našu obalu, dolazi negdje do Istra i on se vraća natrag. Dakle, sve što se sa talijanske strane dogodi, ostaje Talijanima i ide polako prema dolje. Sve što se dogodi kod Albanije i Grčke ili kod Crne Gore, dolazi k nama. Sve što se dolazi, što se dogodi kod nas, ode Talijanima. Ali sve to oprostite, vi ste zaduženi i za, bazite na podmorje i nuklearni terorizam koji se može pojaviti. Naravno, to je posebna priča. Ja ovdje, tri stvari koje tu trebamo dakle ukazati je elementarna činjenica da ovdje nitko od hrvatske vlade nije, niti može odgovoriti na tri jasna pitanja. Prvo, koliko će to bušenje doprinijeti zaposlenosti Hrvatske? Bojim se malo i ništa. Navode budući. 330 zaposlenih na cijelo to bušenje. Posudna platforma će većinom činiti stranci, možda 10-20% Hrvata. Platforme neće biti građene u hrvatskim škverovima jer oni za to nemaju reference. Bilo bi čudo da se dogodi nešto drugo. I treće, što se tiče ekološke zaštite Jadrana, što je vlada doista učinila? Jesu aktivirali ekološku komponentu ZERP-a za evropske zemlje? Nisu. Jesu učinili nešto da pojačaju istraživanja i razvoj tehnologije za zaštitu mora od izljeva nafte i za podvodne aktivnosti? Gotovo ništa. Jesu učinili nešto u vezi zaštite platformi terorističkih napada? Pazite, bilo ko može za 7 dana doploviti od Sirijske obale na jahti puno ili pljeskih boca i razvaliti bilo koju platformu. Poznato je da je naša vlada raspisala međunarodni tender za istraživanje i eksploataciju podmorja unutar Jadrana i da je do sada otkupljeno nekoliko tih tendera od strane potencijalnih ulagača, odnosno korisnika te koncesije koja je potencijalna, koja se sada treba zaključiti, što je razlogom da mi kao znanost i struka trebamo dati svoj odgovor na neka otvorena pitanja koja su ovdje očito samim tim otvorena i ex lege nametnuta kao rješenje koje bi mi trebali potencirati. Što se tiče raspisivanja međunarodnog tendera za korištenje baštine čovječanstva, a to je isključivi gospodarski pojas na Jadranskom moru, može se kazati da je to neodrživ pravni čin, jer Republika Hrvatska to nije mogla legalno raspisati na međunarodnim vodama prije nego proglasi isključivi gospodarski pojas, odnosno special economic zone, kako je to definirano u Međunarodnoj konvenciji o pravu mora iz 1982. godine. Opravdanja koja koriste sadašnji ministri i vlada da se to može koristiti na temelju epikontinentalnog pojasa koji je usuglašen 5. siječnja 1968. godine nije pravni valjan osnov jer je ta konvencija donijeta 1958. godine i koja je kao međudržavni sporazum tadašnje Jugoslavije i Italije realiziran tek 68. godine. Dakle, to je preraslo u međudržavni sporazum po principu crte sredine, čime je obuhvaćeno samo podmorje, a ne voda iznad epikontinentalnog pojasa. U 82. godine, kad je donijeta Međunarodna konvencija o isključivom gospodarskom pojasu, kojom je određeno kao obveza obalnim državama da proglase isključivi pojas gospodarski na temelju jednostrane pravne odluke, jer oni na taj način štite baštinu čovječanstva koja je tom konvencijom proglašena. S druge strane,
Ja bih podsjetio samo na jedan detalj. Mi sve to zanemarujemo gotovo 5000 km linije obalne crte, a reći ću vam jedan detalj. Sve što ispustimo ili bacimo u more, u moru ostaje. Pred više od 4 stoljeća, nešto nakon Lepanske bitke, jedan trgovački brod je potonuo u Biogradskom akvatoriju pored otoka Gnalića. Dakako, dragocjenosti su odmah, ronioci su izvadili iz dubine od 26 metara. Oko nove godine strašan podvig je bio. Međutim, i naši arheolozi sada su našli neprocjenjive dragocjenosti. Recimo, 300 para renesansnih naočala. A u svjetskim muzejima sačuvano ih je svega 5. Pa usporedite koja je to vrijednost. Međutim, u teretu toga broda nalazila se i određena količina žive koju su prebacivali iz Venecije u Istanbul i ta živa nije isparila, nije nestala, dapače mi imamo jednu mini ekološku katastrofu na toj mikrolokaciji koja traje više od 4 stoljeća i arheolozi zajedno sa stručnjacima iz Ruđera Boškovića upravo sa morske površine vrše sanaciju pored istraživanja i morske površine i ovog lokaliteta. To nam je prilično indikativno što se može dogoditi i što se događa s morem. Ja nisam, ponavljam, stručnjak za ekonomiju, još manje nego i za tehniku. Čini mi se naravno da treba voditi računa ponajprije o opasnostima, da se prema nama ponašaju po prilici onako kao Ostap Benderovski ideje naše benzin vaš, u ovom slučaju ne bi bio benzin naš, nego je bila šteta naša, a ideje. Inače, ko ima iluzija da bi eventualni čak ekonomski uspjeh, da bi pronalazak velikih slojeva nafte spasio Hrvatsku, kao što je slučajno možda u Norveškoj, taj ne vodi računa o nekoj drugoj komponenti, da bi naravno pro svega investicije bi bile strane, druga komponenta vrijednosti nafte u neizvjesnoj budućnosti nije onaka kakva se danas čini, naprosto dumping i utjecaj nekih drugih faktora bi to sasvim sigurno mogao umanjiti. A da ja ne ulazim u taj faktor, doista ovdje sam se odazvao kao čovjek zainteresiran bitno za sudbinu našega prostora. Prostor je naša najveća vrijednost i upravo zbog toga smo izloženi, rekao bi se, svim tim prepastima i napastima. Taj prostor nije puka priroda, taj prostor je oplemenjen, taj prostor je humaniziran, taj prostor su stvorili naši preci, jako i potječen sa Hvara kao i Tončin staroga grada. Jednog polja koje je zaštićeno, na neki način osjećamo se dužni da to branimo i da se za to zalažemo. Eto, tom. Hvala. Evo, zahvaljujem. Uključila bi vas u diskusiju. I u tom kontekstu mislim da bi bilo, poput naših mahera, ako to ne odlučimo, možda bilo ipak najbolje da prodamo, recimo, sve otoke koji su nenaseljeni. Nemojmo u prvi mah prodavati one koji su naseljeni. Ja mislim da bismo mogli dobro unovčiti oko Croatianovu palaču. Mislim da Osječka tvrđa jako dobro prošla, možda i Pulska arena, ja mislim da bi to bilo dobro. Ali zašto ne Kopački rit? Zašto ne Skradinski put? Zašto ne Imotsko crveno i modro jezero? I preostale šume slavonskoga hrasta. Stranci bi za cijelo time jako dobro upravljali, puno bolje nego mi sami. A mogli bi možda dio toga i prebaciti u vlastite zemlje. A mi bismo mogli tamo otići i njima služiti. I kad je toliko jednostavnije zapjevati u stvari onu pinglec na leđa sam del, bez obzira na to jesu li u rascvetenom maju svud oko mene dišale roviš. Ako uzmemo da recimo danas se primarne energije potroši u svijetu godišnje oko 11 do 12 milijardi tona ekvivalentne nafte, do 2030. će to porast na 18 milijardi tona ekvivalentne nafte. Preko 80% su ugljikovodici. Sad se postavlja pitanje od kud ta energija. A danas 2,5 milijarde ljudi praktički nemaju doticaja ni sa kojim oblikom energije. Žive u drvetu i u biomasi. A mi znamo da je energija energenti, da su zapravo pokretač razvoja. E sada, da pređem na onaj problem oko istraživanja Jadrana. Ja prvo zamjeram vladi koja nije poslušala skup da se drugačije organizira
priprema i realizacija što se tiče istraživanja. Prvo, mi smo predlagali iz znanstvenog vijeća za naftu i bazu, iz Hrvatske udruge naftnih žena i droga, da se zapravo uvede norveški model, koji je na analizi u Stratskoj univerziji praktički proglašen pa najbolji model u svijetu, a to je da postoji naftna kompanija, da postoji ministarstvo gospodarstva i da postoji agencija za naftu i plin, koje su ravnopravne i pod kontrolom vlade. Mi smo zatim predlagali da u tu agenciju uđu vrhunski stručnjaci koji imaju iskustvo i u zemlji i u inozemstvu. I da oni praktički kreiraju sve to sve. Međutim, to nije prošlo. Dopustite mi jedan komentar sa pravnog aspekta. Držim da je krajnje ovaj projekt proturječan Europskoj komisiji koja je iznijela jednu ključnu direktivu 2013. nakon slijevanja i katastrofe, naftne katastrofe u Meksičkom zaljevu i offshore konvencija koja svim državama koje je teže uspostaviti bilo kakvu koncesiju moraju prethodno otvoriti javnu raspravu, znači biti krajnje transparentan i napraviti jednu studiju izvedljivosti i o utjecaju na okoliš. Što u ovom slučaju nije se dogodilo, studija za okoliš je post festum napravljena, čini mi se krajnje upitno sa stručnog aspekta, tako da elementi pravni su vrlo važni. Ja sam pisano poslao jedan dopis i je došlo u Hrvatsku udrugu ratnih žena i droga mišljenje o uredbi koja je vezana za taj dio i pismeno smo kazali da je neprihvatljivo da je investitor u početku ima 90% dobiti od nafte, a u konačnici prema onom R faktoru kad dobit prelazi troškove, da praktički oni minimalno imaju 60. Toga nigdje u svijetu ne ima. Jer je zapravo najčešće može se uzeti da bude u početku 80%, ali kad vrate svoje uložene, onda padaju na 30 ili 20%. Mi u Siriji, recimo, mi smo u Siriji imali model 50-50. I kad smo platili uloženo, a to je bilo nakon 3 godine, mi smo pali na 30%, a Sirija je dobila 70%. Prema tome, to ovisi i o perspektivi od tiče, tako da. Što se Jadrana tiče, znate šta, mi smo na pola puta. Ako mene kao struna, ako mene kao naftaša pita, čega se ja najviše bojim? Najviše se bojim da, ne, da neće biti nafte u onim količinama koje bi zapravo mi želi. Ovo je dobri duh Jadrana. To zanima nas zašto samo u Hrvatskoj 6 km od obale otoka i priobalja, koje u Italiji se vrši 20 km od obale, zašto baš se iz Dubrovačka stara grada, nije li to put u raspodaju Hrvatske obale? Nije li to možda nekako još neki suptilni zakoni na koje trebamo mi kao narod reagirati sada? Jel nije sve u šejcima, u potrebama, u nafti? Ima nešto i u kulturi vrijednosti. E, pa to je ono što zapravo 6 km dakle od obale. To se može mijenjati kad se obali primjer za lika i kad se vidi posta. Evo, što mi kaže da ne može. Moj profesor spadamo u kategoriju onih ljudi koji o tome znaju dosta i boje se toga, ali svakako se zalažem da istraživanje Jadrana i svih ostalih dijelova Hrvatske treba provesti na transparentan način. Da bi se to moglo odvijati, prvo u raspravama trebaju sudjelovati ljudi koji su ovdje stručni. Ovdje pored mene je profesor Krištofor koji predaje aktivnosti u akvatoriju, zna od svih nas više ovdje o izradi platformi, načinu bušenja i svemu ostalome. S druge strane je moja kolegica i profesor, dvoje profesora koji se bave zaštitom okolišnom naftnom rudarstvu, koji o tome znaju jako puno. Svi oni reći će vam, evo ja mogu ispred Zavoda za naftno inženjerstvo reći da je istraživanje nešto što treba provoditi. Trebamo znati šta imamo, ali svakako na način na kojem će se poštivati svi mogući standardi koje je Europska unija digla nakon Meksičkog zaljeva.
A što se tiče mog iskustva u naftaplinu, bio sam dovoljno dugo u naftaplinu da se sjećam određenih situacija i u bušenju i remontu gdje sam prolazio kao pripremnik, da se izljevala nafta nekontrolirano, gdje ljudi nisu bili na visini zadatka jer su iz nekih razloga zakazali, da sam u svojoj naftaškoj karijeri bio na naftnim poljima u Kazahstanu, Uzbekistanu, Azerbejdžanu i Sibiru gdje sam vidio jezera izlivene nafte do kojih je došlo ljudskom pogreškom, da svi znamo što se dogodilo u Černobilu gdje isto tako ljudski faktor bio taj. I nijedna direktiva Europske unije, ma kakva god bila, ne može isključiti ljudsku grešku i ljudski javašluk. Prema tome to moramo imati na umu i svaki od onaj koji će bez kvalificirane rasprave biti za bušenje i proizvodnju nafte u Jadranu bi trebao dati svoju osobnu mjenicu, osobnu garanciju za tako nešto što je potpuno nemoguće. Naravno, uvijek postoje rizici koji se javljaju. Evo, pogledajte što se dogodilo, pao je avion, ne zna se da li je terorizam, da li je nešto drugo. Uvijek postoje rizici svega, izlaste na ulicu, evo ovdje sad se može nama dogoditi da nam meteorit padne na glavu. Ali to nisu rizici koje mi možemo prihvatiti ako govorimo o rizicima istraživanja i eksploatacije. Dakle, moramo znati koje rizike možemo prihvatiti i koje ne možemo. I htjela bih reći, dakle, što se tiče dozvola i svega ostaloga, koliko vlada transparentno ili netransparentno radi, ja nisam ovdje da štitim vladu, ali svi mi ovdje moramo pratiti da li se postupci transparentno provode. Dakle, da li vlada radi sve na način da se poštuju sve moguće mjere zaštite i svi ostali. Ja ne bih rekla da ništa nije transparentno, jer se ovdje više naglašava način na koji da ne treba istraživati Jadran. Treba istraživati Jadran, ali treba ga istraživati sa onog stanovišta gdje će se sve mjere zaštite okoliša i standardi zadovoljavati. Ova cijela priča se događa na način da se namjerno odvaja istraživanje od eksploatacije. Upravo zato da bi dovelo do netočne slike ukupnog utjecaja. Zbog odredbe propisa kojim je utvrđeno da će se investitor koji dobije koncesiju u slučaju komercijalnog otkrića, dakle bez daljnjih postupaka i daljnjih provođenja nadzora itd., on automatski temeljem dodatka ugovora njima će se dijeliti koncesija i za eksploataciju. Dakle, mislim, ako pričamo o transparentnosti, ja mislim da to baš nije transparentno. A da ne pričamo o tome, mislim, koliko dokumenata tu nedostaje, ne samo za eksploataciju, nego i za istraživanje. Ingerencija nad obalnim dijelom Jadrana, subsidijarna također, ona nije samo državna, nego subsidijarna i nad njom imaju ingerenciju, ako se na ovoj karti lijepo vidi koja je zainteresirana, mogu poslije pokazati, da nad njim imaju ingerenciju 7 hrvatskih jadranskih županija. Ovo je osobito važno zbog toga što neko mora upravljati rizikom ukoliko dođe do bilo kakve katastrofe. To će se sukladno uredbi donesenoj iz 2014. godine i sukladno ovakvom teritorijalnom ustroju prenijeti na županije. Ja mislim da naše županije nemaju kapaciteta upravljati monitoringom i upravljanjem rizikom i eventualnim katastrofama. To su ekonomije za ovo negativne eksternalije. Tko će provoditi monitoring, će tada bi trebalo tada Ministarstvo zaštite okoliša propisati, a država bi kroz svoj inspekcijski nadzor trebala provjeravati. Doktor Miloš će podnijeti kaznenu prijavu upravo iz tih razloga koje vi navodite, a koje nisu reći, mi smo pred potpisivanjem, o tome je problem. Hvala Gordanu Maliću koji nam je ustupio materijal. Pripremio sam i kaznenu prijavu našem državnom odvjetništvu kao intelektualac čovjek dobre volje da prijavim jedan mogući kazneno djelo, čin kaznenog djela, jer se ne može iz državnog proračuna prema napisima od 125 milijuna dolara plaćati već istraženo. A i to istraženo je dokazano da je ekonomski neodrživo. Pa se postavlja pitanje da li je to možda put da se opere tih 100 milijuna dolara među tim akterima, a indikativno i to da onaj koji ima podatke o svemu tome, a to je INA, kao pravni slijednik INA je nafta plina koji je to istraživao kroz te sve bušotine, da je i on otkupio ovu natječajnu dokumentaciju. Zašto svjetske baštine? Zato što Skupština Ujedinjenih nacija, ona određuje obvezu obalnim državama da proglase gospodarski pojas, ne radi toga da štite svoj osobni interes,
nego interes baštine čovječanstva i svijeta da ostavimo more zdravo za buduće generacije. Ali, kako oni ne plaćaju nama čuvanje toga mora, odnosno baštine čovječanstva, oni nama daju koncesijsko pravo da naplatimo kao obalna država svoje usluge čuvanja i održavanja iz raznih koncesija koje su nama poznate i za izlov i za vađenje tih ugljikovodika i tako dalje, pa na koncu i zlata i sreba i urana koji ima u Piranskom zaljevu, što je dokazano i sa čime bi trebala Hrvatska uspješno raspolagati, ali isključivo ex lege na temelju proglašenog isključivo gospodarskog pojasa. Vrlo je važno napomenuti da ćemo mi ponovo imati okrugli stol vrlo skoro, imamo dosta tema. Idemo na treću temu, a to je energetska neovisnost ili izgubljeni Jadran. Svijet se okreće obnovljivim izvorima energije. Hrvatska u 21. stoljeću postaje kontejner paleoindustrije. Jesmo li turistička centralno-mediteranska zemlja ili rubna? Koji su hrvatski strateški ciljevi? Jer nam je poznato da nikakvih ciljeva nemamo, kamoli strateških. Imamo jedan ekskluzivni posjet inženjera Pavla Urode. Ja sam Pavla Uroda. Diplomirani inženjer nafte i rudarstva. Povijesno, početak istraživanja u priobalju počinje 50. godina bušenjem istražnih bušitelja i tako dalje. Nastavlja se 70. u sjevernom Jadranu, a 80. u srednjem i južnom. Rezultati koji su do danas potvrđeni, da imamo otkrivena plinska polja, o kojima već malo riječ, o kojima su notorne činjenice, na otocima i priobalju bez komercijalnih otkrića, a srednji i južni dio podmorja do danas bez rezultata. Ono što je najvažnije reći ovom prilikom, namjerno ili nesavjesno, i vlada i stručni krugovi prešućuju incidente koji su se događali tijekom tog procesa. Ja vam samo nekoliko primjera ću navesti. 78. godine na bušotini Milna 1 na otoku Brač, koja je kilometar i pol od moje kuće, je od probušeno ležište sumporovodika, neizvjesna količina i koncentracija sumporovodika, a sumporovodik je jedan od najotrovnijih plinova u prirodi. 0,01% je smrtno za čovjeka i bilo kojeg sisavca. Rezultat uspješne sanacije te bušotine, gdje tlak bio preko 1000 bara, je nakon godinu dana intenzivnih napora svi odgovorni rukovoditelji, naši kolege, Borić, Borcati, Pavić su nažalost svi otišli od bolesni od raka. I potpuno neizvjesno koji, ja nisam liječnik, ali sigurno je da su posljedice tog raka. Da ne govorimo o drugim incidentima koji su se događali na drugim bušotinama, kao Ravni Kotari 2, 60. godina, gdje su kolega Barić i su otrovani tim istim suprovodikom. Prema tome, ja bih se vratio na mnoge teze koje se prodaju i nesvjesni ljudi pričaju ljudi. Da, plin da, a ne nafta. Plin itekako može. Plin kao čisti metan koji imamo na sjeveru je nešto što je apsolutno prihvatljivo. Međutim, srednji i južni Jadran vrlo vjerojatno će imati itekakav sadržaj sumporovodika koji je smrtan za ljude i sisavce. A da ne govorim o morskoj flori i fauni. Dakle, stvari su takve kakve jesu, nemamo se zavaravati. Ali činjenica je da što god se dogodi u Jadranu, to u Jadranu ostaje 10 godina, jer morskoj vodi treba 10 godina da napravi puni krug. Od Drača preko Istre dolje do Odrava. Dakle, ako smo spremni da 10 godina trpimo to što se dogodilo, dobro, a ako ne, onda moramo nešto učiniti. Ako ništa drugo, pozivati na oprez, pozivati na razum, pozivati na maksimalne ekološke standarde koje od nas traži Europska unija i koristiti, što je najvažnije, mehanizme same Europske unije radi zaštite priobalja. Posjetit ću na još jedan detalj što se Hrvatskoj stalno zaboravlja. Svaka članica Europske unije dužna je donijeti strategiju zaštite morskog okoliša prema Marine Strategy Framework Directive. To ova vlada nije učinila u sve 4 godine svog mandata, niti u evo 2 godine boravka u EU. Ja mislim da je to najbolji dokaz neodgovornosti, nebrige i nerada i neispunjavanja čak i evropskih standarda koji od nas traže da štitimo Jadran. To će puno hvala. Iz ove diskusije ispada da se ovo što se radi bez zakonske podloge. To je znači
to je, ne postoji građevinska dozvola, odnosno ne postoji radna dozvola. U takvim slučajima se takvi radovi zaustavljaju u tom momentu. I tako bi, a poslije toga ne postoji legalizacija takve jedne odluke ko što bi moglo biti u slučaju bespravne gradnje u, recimo, u građevinarstvu. Imamo to na umu i za buduće. Ova nacija, to kao Bosanac imam pravo reći, ova nacija je osuđena da umre u ljepoti. Uzika nam još od kolega Zelić, u kojoj smo uložili milijarde i više ove. To je problem. Nije, to je veliki problem državni, ali ovoga časa je problem da niko ne garantira rizike. Mislim, problem tih rizika, problem rješavanja toga, jer to je jedini meritum ovog časa. Ja sam razumio da su svi ovdje okupili zabrinuti za Hrvatsku i za hrvatski Jadran i za hrvatsku obalu i hrvatsko more. Nismo kompetentni, ja nisam došao razgovarati kao stručnjak. Stručnjak treba, kad se na određenim forumima, na određenim tijelima, treba dati stručno mišljenje. Ako se rukovodimo profitabilnosti kapitala, nemilosrednog liberalnog kapitalizma, onda ćemo naći stotinu razloga i za bušenje i za eksploataciju. Razlog našeg okupljanja nije profitabilnost kapitala, već zabrinutost za hrvatsku ljepotu, hrvatsku obalu, hrvatsko more i zato smo ovdje. Ovoj vladi, za koju kažete da je dobro, da je provela ovo, zamislite vi, raspiše natječaj, ili kako već govorimo svi tenderi, što niko u Hrvatskoj neće govoriti Hrvatskoj, raspiše natječaj, a nije uopće izradila studiju o utjecaju na okoliš. To očito ukazuje da se isključivo vode razlogom profitabilnosti kapitala. Treba samo dodati za rizik za okoliš, odnosno svi nepravni stručnjak da bi se poznalo, treba napomenuti također, osim svih elementa koji su već danas spomenuti, da imamo kamenu obalu koju nemoguće očistiti od nas. To znamo svi koji smo gledali obale vanjskih otoka. Da ne govorimo o tome da vlada i država i u dogledu budućnosti nema nikakvih sredstava, nikakve opreme za skupljenje naftnih motora. I da takve opreme na Mediteranu uopće ne. I da u slučaju nekontroliranog izlijevanja izazivamo ekološku i humanitarnu katastrofu cijele kraje. I ono što je najvažnije, gospoda iz vlade su progurali na početku svog mandata zakon o ugljikovodicima ispod stola, doslovno, bez ozbiljne radne nastave. Taj zakon o ugljikovodicima je prošao kroz Sabor u ubrzanom procesu pod izgovor da se mora uskladiti zakonodavstvo Republike Hrvatske sa europskim zakonodavstvom. Riječ je bila samo dva članka koji su zahtijevali o izvještavanju, o rezervama itd. Znači bi nevažno. I uopće nije bilo potrebno tako brzo i usitreno donositi takav zakon. Ono što je bitno, da vlada prešućuje, ignorira, da ima resurse, dokazane resurse u Međimurju, Dubokoj Savi, Dubokoj Dravi, koje su procijenjene na 500 milijardi kubika prirodnog plina. 500 milijardi kubika je su rezerve koje osiguravaju energetsku nezavisnost Hrvatske 200 godina. Hvala. Ja ne znam otkud ljudi crpe, šta govore, to je nevjerojatno. Ja ne mogu shvatiti da neki ljudi dolaze s podacima koji su apsolutno ovih 500 milijardi. Treba kazati da u Hrvatskoj ukupno ima 847 procijenjenih tona ekvivalentne nafte, gdje je zapravo svega 20 i nešto miliona tona praktički je potvrđeni, dokazani, koji se crpe. Ovo sve drugo su potencijalne koje se ne mogu još definirati i one iziskuju daljnje istraživanje da se utvrdi je li se mogu oni prevesti u dokazane i potvrđene. I naši stručnjaci geolozi, mi smo imali nekoliko okruglih stolova na tu temu, procijenjeno je kao potencijalne rezerve u srednjem južnom Jadranu da ima negdje preko 450 miliona tona ekvivalentne nafte, što zapravo treba utvrditi.
resursi koje ja spominjem od 500 milijardi kubika su dokazani resursi. Po klasifikaciji SPI-a to je contingent resources. To su resursi dokazani istražnim bušenjem. Mursko središće je jedan, Peteranec, Koprivnica i tako dalje. Znam da ne nabrajam sve bušarine, očite. Možemo, a nažalost ćemo odnosno previše vremena, kolega. I ostalo ovdje. Hvala lijepo, ovo su dokazani resursi. Opet bih htjela uputiti javnost u demokratski deficit koji zapravo dovodi u pitanje načela naše demokracije za koju smo se svi većinski opredijeli 1990. godine. Dakle, htjela bih samo upozoriti na to da je u području Srednjeg Jadrana ovim para zakonitim postupkom identificirano 16 istražnih polja koje se nalaze pod jurisdikcijom Splitsko-dalmatinske županije, a da u glavnom gradu te županije nije održana javna rasprava, toliko o načelima vladavine prava. Pa meni se čini da je intervencija akademika Gazelića ne iz akademske solidarnosti bila korisna, jer ja se iz njegovog također shvatio da je nezadovoljan načinom na koji je ovaj ugovor sklopljen, da je taj ugovor potpuno drugačiji nego što su ugovori koje je ista naša istraga. Ja poznam, bavio sam se alpinizmom, pa sam imao puno prijatelja geologa, pa nisam sasvim neravnodušan, ja poznam, ja se sjećam njihovih istraživanja, njihovih interesa i njihovih spoznaja. Naravno da je spoznaj, etos je struke svake da istražuje, naravno meni to potpuno razumio i mi nismo ovdje došli napadati naftaše, nego naprosto. Čak mi se čini da je polemika gospodina Urode i vas pokazuje, vi se raspravljate o stvarima koje za nas nisu ovog časa meritorne. Kolike su unutarnje rezerve, to za nas ovog časa nije važno. Međutim, u ovoj zemlji postoje Hrvati koji prema Hrvatskoj imaju odnos kao materi i djetetu u isto vrijeme. Kao majici jer je na njih utjecala najbolje što je mogla, a kao djetetu jer bi joj dali sve, a za uzvrat ne traže ništa. Mi smo samo zabrinuti za našu dalmatinsku Hrvatsku. Jer mislim da je glupo biti nostalgičan, sentimental i nekakav nacionalist pa reći živi se od mora, od mriža i uza, brojku se žuji od vesla mašklina i onu blesao. Tvoje je kamen, maslina i brača. Pa to su stvarno sentimentalne gluposti. Mislim da bismo ukratko trebali biti moderan narod, disati egzuberantno, punim potrošačkim plućima i dopustite da završim u ozbiljnom tonu s puno tuge, boli i jada kad govorim o ovoj temi, ali suvremeno, jer smo već umre. That's it. Puno hvala. Mislim da Hrvatska treba ići kao jedna Finska prema modelu bio energija. Krajnje je smiješno uspoređivati Norvešku sa Hrvatskom. Norveška nikad nije živjela od turizma. Ona ima jednu obalu koja je potpuno, ne može se nikako sličiti na Jadransku. Riječ je znači o Baltičkom moru, Sjevernom moru, otvorenom krajnje, a mi imamo jedno zatvoreno more. Jadran je jedno veliko jezero. Znači da je za svaki pik bilo kakve implikacije havarija tankera od Trsta prema Rijeci ili na samoj platformi inače daleko sežne evo posljedice. Ja vam se ja mislim da bi se mi svi trebali plakati, ali nije za plakanjem, nego se moramo nasmijeti. Hrvatska nikad ne može biti Norveška iz tisuću jednog razloga. Hrvatska može biti ako dođe do bušenja i nađemo nafte jedna Venezuela, a znamo stanje u Venezueli. Zahvaljujući ministrima, političarima poput Vrdoljaka. I ova zemlja, završavam, ako ova zemlja, Hrvatska je zemlja apsurda. Jer su nekompetentni, nemaju znanje i udaljuju se od naroda. Kako sam na televiziji čuo ovoga Vrdoljaka, veli nije nama problem jadan. Nama je problem zagađenja vode u Slavoniji. Znači, a preko 4000 bušotina smo mi po Slavoniji i Panonsko bazenje izbušili. I znate koja je najbolja voda u svijetu? Ovu koju pijete. To svi moji prijatelji šejci koji su dolazili na naše simpozije su potvrdili da je to najbolja voda u svijetu. A mi smo je našli na 800 metara dubine i nije zagađena, nego je izvanredna. Kako šejci hvale ovu da je to najbolja voda, ja slažem da je najbolja, jer ti šejci znaju
da je to skuplja nego košta litra nafte. Ajmo mi Hrvati proizvoditi da je prodavati šejici na jednom. Evo, znate šta, šejici su nudili upravo zamjenu bolje za naftu. Međutim, to Hrvata dejne, jer zapravo Hrvati naprosto ne vole raditi. Je li još netko zapušao Jadrana? Treba hitno, zaista hitno sazvati sjednicu Sabora i u skladu sa odredbama Međunarodne konvencije o pravu mora proglasiti taj isključivi gospodarski pojas i legalizirati, jer zaista ovdje nema niti jedan valjani razlog da se mi ponašamo neodgovorno ili suprotno međunarodnom pravu, međunarodnim konvencijama, jer nam niko ne smeta. Kad je proglašavan epikontinentalni pojas, bilo je puno problema sa Italijom oko dogovaranja crte. A danas više se s niki ne mora se ništa dogovarati, nego se to mora proglasiti. Zašto? Da se štiti interes budućih generacija i baštine čovječanstva za budućnost cijeloga svijeta. Nas su se naši saborski zastupnici isto pokrenuli, pa su uputili u saborsku proceduru interpelaciju o radu Vlade Republike Hrvatske, a vezano za provođenje zakona i strateških dokumenata u svezi istraživanja i eksploatacije Jadrana, da se sad ne čitam cijeli dokument koji ima 20 strana u kojem se pozivaju, dakle ukratko nije uopće poštivana zakonska procedura prilikom prije davanja ovih polja u koncesije. I naravno u zaključku ono što je najvažnije, traži se da Vlada Republike Hrvatske bez odgode obustavi sve postupke koje se provode temeljem provedeno prvog javnog nadmetanja za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika, te da napravi sveobuhvatnu analizu rada svih tijela državne uprave u postupku davanja odobrenja za provođenje seizmičkog istraživanja Jadrana, te prvog javnog nadmetanja za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika, te da utvrdi tko je odgovoran za nezakonitosti i netransparentnost u provedbi navedenih postupaka. Dakle, hvala Bogu, i oni su se pomaknuli. Ja bih zaključno pledirao da Bili Split i pod učkom kućice Dele ne bude samo motiv iz književnosti, iz dalje ili bliže lijepe hrvatske prošlosti. Da to sačuvamo i za buduće generacije. Hvala vam, srca profesore. Ja sam ovdje iz simboličkih razloga. Ja silno volim svoju zemlju i ne bih nijedan njezin dio se odrekao, ali ću kao Dalmatinac ili kao Mediteranac reći nešto što ćemo se možda moći složiti, da je naše more naše pročelje. I meni se čini da je čuvati to pročelje, da nam ne bude crna mrlja, da nam ne bude, da ne ocrnimo obraz. Eto, s njim bi ja završio. Ja nimalo ne vjerujem da će promjena vlasti značiti promjenu strategije što se tiče bušenja Jadrana, kao što ne vjerujem da će gospođa predsjednica napraviti ništa u vezi ovoga, evo da imate muzej gospođe u predizbornoj kampanji, prosvjedovala samo oko toga da nisu dovoljno angažirane američke firme, a ne oko toga je li to sve skupa dobro ili nije. Volio bih da se dogodi drugačije, volio bih da me budućnost demantira, ali imam previše godina i previše iskustva na političkoj sceni da ne bih znao kako se stvari u Hrvatskoj vrte, a sama činjenica kad je neko spreman zdrobiti 120 milijuna eura na bušotinu, onda ima 120 milijuna razloga da učini sve da to doista napravi i da medijski sredi stvari da i zrede od doma. Ovdje smo naravno dotakli ekološku priču. Ja sam zamislio dakle ovaj skup da mi danas vama i sami sebi dademo argumente s kojima ćemo u brojnim javnim raspravama, neće ovo sa današnjim danom stati, dademo municiju za obranu. Narod koji je jučer u vrijeme Tuđmana imao toliku količinu osobne, ljudske, vojničke i nacionalne hrabrosti, da danas, vođeni ovim političkim elitama, bilo vlašću, bilo oporbom, izgubili smo nešto što se zove građanska hrabrost. I ponekad čovjek pomisli da su Hrvati, ako dopuste da se dogodi ovo sa platformama u Jadranu, da su Hrvati, ponekad čovjek pomisli, možda je malo kritično reći, za jednu kolektivnu psihoterapiju. Hvala vam što ste bili ovdje danas sa nama, kreće već drugi krug, dakle drugi ćemo s tom na nekog kuli, na tijaši su nam pobili.
kontinente, nama je naravno more prije svega. Pa još jednom srca, posebno Gordanu Maliću, koji je ustupio materijal, hvala divnim profesorima, stručnjacima, svima vama koji su našli vrijeme. Hvala još jednom.